Sen Oručević, Mario Pago, dakle ispred mreže naše društvo. Danas smo pozvali vas na preskonferenciju, nismo se dosta dugo vidjeli. Preskonferencija, naslovili smo je tako kako nas kradu i kako ih zaustaviti. Nakon dugo višegodišnjeg rada kojeg smo imali, dakle, 2-3 godine stalnog ispitivanja, istraživanja, gomile dopisa, potrage za računima, potrage za dokazima o tome što se u stvari dešava kada je riječ o zelenim površinama, komunalnim djelatnostima prije svega, došli smo do niza podataka koje konačno želimo prezentirati na ovoj preskonferenciji. Naš rad ne bi bio moguć ni u jednom od trenutaka da nismo dobili ogromnu podršku samih građana. To želim u ovoj situaciji da se zahvalim velikom broju ljudi iz same gradske uprave kao i komunalne djelatnosti koji su anonimno i na telefonski različitim pismima na neki način nas upozoravali na što posebno trebamo skrenuti pažnju. I ovom prilikom hrabrim građanima i građankama Mostara moram također da se zahvalim jer su oni također dio ove priče koju danas pričamo. Njih nije malo, javili su nam se u zadnje 2 godine sa manjim i većim problemima, ali i rješenjima i računima koji su nam donosili i problemima na koje su nam ukazivali. Ovo je prilika također da se njima zahvali. Još jedna stvar koja je za nas bila na neki način možda i ključna, vezano je zato da smo se stalno pitali da li ljudi iz gradske uprave, ljudi iz odjela, kao i različitih javnih preduzeća komunalnih koji imamo u Mostaru, znaju za ovaj ogroman nered koji se dešava. Nismo bili sigurni koliko su oni upoznati sa tim stvarima. Ali na kraju nam je, kada smo pregledali sve, kada smo sve izanalizirali, kada smo pogledali na koji način se funkcionira u odnosu grad, komunalna preduzeća, shvatili smo da svi odgovorni, dakle svi potpisnici u cijelom ciklusu i krugu su potpuno svjesni malverzacija i svih problema koje su sami sebi napravili. Dakle, to je također jedna od stvari koje bi želio ovdje da podvučem na samom početku. Treća stvar koju bi želio da kažem jeste da smo pripremljeni materijal koji ćemo vam danas prezentirati uradili već krajem jeseni prošle godine, no zbog izuzetno dobre atmosfere koja je vladala u gradu, kada je riječ o decembru, o zimskom gradu, Evropskoj prijestolnici kulture, odlučili smo da to napravimo na početku ove godine. Smatramo da ova preskonferencija i informacije koje ćemo iznijeti na vrlo specifičan način mogu popraviti situaciju dodatno u gradu Mostaru, ukoliko sve vratimo u zakonske okvire, kao i što pripada ovom slučaju. Dakle, to također je jedna od važnijih stvari. Posljednja stvar na koju bi skrenuo pažnju jeste da smo, kao i svaki građanin, i vi tu pred nama i mi koji smo ovdje, imamo pravo prijaviti izvršenje krivičnog djela tužilaštva. U određenim slučajima neprijavljivanja krivičnog djela vi također možete biti saučesnici toga krivičnog djela. Te je ovo prilika da na ovoj preskonferenciji upravo to i uradimo. I posljednja stvar, prije nego što dam glas kolegi Mariju Pagi, jeste da smo u zadnja 2-3 dana posjetili niz institucija, od sudskih do istražiteljskih, do policijskih, te konačno predali kaznenu prijavu u sve te institucije. Dakle, kaznene prijave su predate i ono što sada slijedi jeste proces koji će se dešavati i u drugim institucijama, a mi ćemo taj proces slijediti. O sadržaju same krivične prijave, koja dokazuje, kada je riječ o nama i kad smo analizi, dokumentima svim koje smo imamo i koje smo radili u zadnje 2 godine, prva 2 dijela te krivične prijave će vam predstaviti Marin Pago, a posljednji vezan za analiziranje nekoliko primjera kroz račune na kraju ove preskonferencije ću iznijeti. Marin. Pozdrav svima, hvala vam da ste došli. Kao što je Kuso rekao, jučer i prekjučer smo predali
kaznene prijave regionalnom uredu SIPE. Predali smo tužiteljstvu i predali smo Ministarstvu unutarnjih poslova HNŽ-a, Odjelu za gospodarski kriminal, kaznenu prijavu protiv Ljube Bešlića, gradonačelnika grada Mostara, Izeta Šahovića, načelnika Odjela za financije i nekretnine grada Mostara, Omera Pajića, načelnika Odjela za gospodarstvo, komunalne inspekcijske poslove, Stjepana Šaravanje, šefa službe za komunalne poslove i okoliš, i Esada Pobrića, direktora javnog poduzeća komunalno d.o.o. Mostar. Zbog sumnje da su u periodu od 2012. do 2019. godine povrijedili zakon o komunalnim djelatnostima, odluku obavljanju komunalnih djelatnosti u gradu Mostaru, odluku o komunalnom redu, na način da nisu poštivali zakonske rokove za donošenje obveznih općih akata, kao što je program komunalnih djelatnosti, da su proizvoljno i netransparentno trošili sredstva iz javnog proračuna bez pravnog osnova iz oblasti komunalnih djelatnosti, da su propustili vršiti dužni nadzor nad obavljanjem poslova komunalne djelatnosti, da su nanijeli i dalje nanose štetu građanima grada Mostara, kako ono u financijske prirode, tako i po njihovo zdravlje, čime su zloupotrebili svoj položaj i ovlašćenja, te očito nesavjesno postupali u vršenju svoje dužnosti na način na koji način su izvršili kazneno djelo nesavjesna rad u službi, kao i kazneno djelo zlouporaba položaja ili ovlašćenja iz člana kaznenog zakona federacije. Dakle, prijave kaznene su podnesene. Otišli smo u tri smjera. Prvi smjer, komunalne djelatnosti u gradu Mostaru funkcioniraju izvan zakonskih okvira već duži niz godina. A znamo da je godišnji proračun oko 10 milijuna maraka. Bez plana zajedničke komunalne potrošnje, bez operativnih planova, dakle svih onih dokumenata zakonom propisani iz kojih mi možemo vidjeti, a i oni, kada se čisti naša ulica, kako, na koji način, kako se održavaju parkovi, kako se održava sve u gradu Mostaru. Dakle, bez tih dokumenata vi ne možete ni čistiti, ni kontinuirano održavati grad. Ti dokumenti su zakonom predviđeni. Ja. Oni su namjerno stavljeni van snage. Mi smo dugo mislili da je naša administracija diletantska, da oni jednostavno ne mogu pohvatati sve te zakonske okvire i da nisu u stanju to raditi. Međutim, Husa je već rekao da smo dobili brojne dokumente i njihovi razgovora, zapisnika i tako dalje, gdje gradonačelnik kaže u 3. mjesecu 2018. godine nema potrebe bez razloga na sebi izazivati bijes javnosti. Gradonačelnik je rekao da je porazno da grad Mostar u 2018. nema informaciju o zelenim površinama grada Mostara, dakle ne postoji katastar. To se mora uraditi što prije. Katastar zelenih površina je posao službe za katastar. Zato se postavlja pitanje što su radili sve ove godine. Očito je da se pojedinci bave privatnim poslovima u tijeku radnog vremena, dakle ovo govori gradonačelnik grada Mostara. Na istom kolegiju gradonačelnika, to vam je zamjena za gradsko vijeće. Dakle, to je tijelo koje upravlja gradom. Gradonačelnik, zamjenik i šefovi odjela. Možemo dodati da ovaj zapisnik, imamo ga u posjedu, ali nikada nije javno izašao. Dakle, ovo je zapisnik do kojeg smo mi došli i kako se on govorio, on će vjerovatno biti fingiran kada se bude službeno objavio. Ali ovo je zapisnik koji smo mi dobili odmah nakon kolegija još u proljeće prošle. Dalje, gradonačelnik je pitao Što predstavlja čišćenje javnih prometnica, što je ručno čišćenje, što se točno čisti i po kojem programu. To sve mora biti napisano i mora biti lako dostupno. Ovo su tabele i iznosi neki od koji nema nikog koristi. Tražili smo dostavu tih planova gdje načelnik Pajić kaže da programi za 2013, 2014, 2015 tako dalje nisu doneseni, da ne postoje ugovori za održavanje zelenih površina 2012, 2013, 2014 i tako dalje. Dakle, sami ljudi koji trebaju raditi ovaj posao govore između sebe da ništa to ne postoji. Dakle, nije riječ o nikakvom neznanju, iako su naši zakoni odlični, oni su evropski, oni su konkurencijski, oni su tržišni. Dakle, mi zaista imamo dobar zakon kada je riječ o komunalnim djelatnostima. Međutim, ljudi koji to provode, i oni su svjesni toga, ali ne rade ono što treba. U drugom smjeru je kaznena prijava išla u smjeru nekompetentnosti i neodgovornosti izvođača radova. Dakle, vi znate da javno poduzeće komunalno
preko njega se troši svi ti 10 milijuna godišnje, ono je nadležno za provođenje programa zajedničkog komunalnog održavanja. Poduzeća su takva da njih ima na spisku 192 radnika. Međutim, nikad nisu dali u javnost spisak ti ljudi koji rade, jer mi viđamo na terenu 15 ljudi. S druge strane, svi smo svjedoci da grad u posljednjih godina čiste studenti, gospodarstvenici, civilna zaštita, vojska. Uglavnom, pored naših para, pored poduzeća, jer mi imamo novca da sve uredimo, jednostavno nemaju kapaciteta. Iako po zakonu grad sklapa ugovore samo s poduzećima koji imaju točno navedene ljudske i tehničke kapacitete. Problem je i sljedeći da gdje gradonačelnik kaže usvojena sredstva za održavanje čistoće javnih površina u gradu Mostaru 2016. su za 34% umanjene, odnosno nisu realizirane kroz aktivnosti redovnog čišćenja javnih prometnih površina zbog nedovoljnog broja radnika i neispravnih strojeva koji su potrebni za realizaciju programa ZKP. Šef komunalne službe kaže da se gradski parkovi ne obnavljaju, ne uređuju uslijed nedostatka operativnih kapaciteta. Javno komunalno poduzeće nije pristupilo izvršenju radova. Dakle, također šef službe kaže, problemi se javljaju kod rada komunalnih poduzeća, nema dovoljno osoba koji rade na ulici i koji održavaju zelenu. Zato veliki postotak novčanih sredstava ne uspijemo potrošiti. Priča je sljedeća. Po normativima, po cijenama, grad Mostar može za 6 mjeseci biti najuređeniji grad u regionu. Mi imamo za to novac. Međutim, pored svih ovih navedenih stavki, jasno je da svi znaju što se radi, da se taj novac ne može ni potrošiti na bilo koji način koliko ga ima, ali građani ostaju uskraćeni i za usluge i za sva prava koja nam zakonom pripadaju. Dakle, jasno je da je ugrožen kvaliteta življenja u gradu Mostaru, da je ugrožena kultura. Jer imamo mnoge primjere gdje se uredi javni prostor, gdje se stvaraju odmah bolji međuljudski odnosi, gdje se djeca igraju i tako dalje. Desetine milijuna maraka su pitani od 2019. Od 2012. do 2019. I ovo je ono što smo mi morali uraditi i kao ljudi i kao građani, jer sredstva se troše na isti način kao do sad. Isti se zakoni krše, dakle, ljudi, ova petorica misle da im ne može niko ništa i oni nastavljaju i dan danas raditi kako su radili i do sad. I Kuso će vam predstaviti treći dio. Ovaj treći dio, konkretno kroz račune da vidite na koji nas način radi. Znači, ova prva dva dela o kojem je Marin govorio su, dakle, sastanice, još jedno ponavljam, kaznene prijave koja je otišla ove sedmice, dakle, na različite adrese. Ono što je moj cilj danas na ovoj press konferenciji, da kroz nekoliko primjera sa računima pokažem kako se to u stvari dešava, da bi i nama i vama, prije svega građanima, bilo jasno, pošto je očito da administraciji gradskoj, kao i svima onima koji su vezani na komunalno, već odavno, ovo predstavlja najnormalniji proces. Dakle, oni misle da ne izlaze iz pravnih okvira, oni misle da je ovo kako se radi, u stvari ono kako se treba raditi. Niko ih do danas nije na to upozoravao, mi smo prvi koji u stvari smo već prije 2 godine počeli upozoravati na ove malverzacije. Još jednom ponavljam, na samom početku smo stvarno mislili da se radi o nemaru, da se radi o neznanju, da se radi o nezainteresiranosti. Ali vrlo jasno kroz ovo što ću vam sada pokazati, ćemo doći do toga da se radi o privatnoj financijskoj koristi i nezakonitom trošenju naših javnih, dakle, sredstava budžeta. Ono što jeste najvažnije u prva dva slučaja, i ja sam ih ovdje svaki od ovih računa na jedan određeni način nazvao. Prvi slučaj koji ću vam predstaviti nazvali smo uvećanje računa. Drugi slučaj, uvećanje računa za neodrađeni posao. I treća stvar, ili fiktivni poslovi. I treća stvar, fingiranje cjelokupnog procesa rada kada je riječ o zbrinjavanju, recimo u ovom slučaju, pasa. Znači, možemo uopće uzeti nešto drugo, ali uzeli smo tačno 3 računa kako bismo vam ovo mogli pojasniti o čemu se radi.
Ja bih samo uprosio, rekao bih da materijal, dokaze koje smo predali ovim institucijama je težak 2,5 kg. Da. Ovo su samo, samo izvučeni dokumenti da bismo vama to mogli. Znači 2,5 kg dokaza materijala. Da. Dakle, uvećanje računa, to je prva stvar koju vam želim predstaviti. Još samo da kažem da analizom računa uočili smo da sve fakture, i to je najvažnija stvar, koje su priložene, a izdao je javno preduzeće komunalno, u prilogu se ne dostavljaju, dakle, gradu kao ulazne fakture. Jer ne znam da li vam to jasno. Dakle, ako smo nešto nabavili, u ovom slučaju imamo jedan od takvih nabavljenih stvari, ta faktura se na neki način pije. Pokazano to na dijelu kod natapnog sistema. Dakle, ukoliko imamo ulaznu fakturu koju smo dobili od javnog preduzeća komunalno. I ulazna faktura od javnog preduzeća komunalno za nabavku te pumpe iznosi 25.427. Dakle, to je ulazna faktura jer je javno preduzeće komunalno to kupilo. Nakon toga imamo sve što je uradio dobavljač, dakle za javno preduzeće komunalno, dakle izvršeni poslovi, specifikacija toga istoga posla na jednoj, drugoj i trećoj strani i potpisan sam dobavljač i onaj koji je uradio taj posao za vodonatapni sistem. Završili smo. Dakle, ko urađeno komunalno dobiva ulaznu fakturu, i sada komunalno ispostavlja nalog gradu nakon te fakture za isplatu komunalnog novca za odrađeni posao. U nalogu za plaćanje gradu Mostaru, dakle odjelu za financije, sredstva koja su iznosila 25.000 kroz nalog javno preduzeće komunalno stavlja na cifru od 30.610. Dakle, razlika su nešto više od 5.000 mara. A što se dešava dalje? Dakle, ispostavlja se račun viši od 5.000 maraka za isti obavljeni posao uz potpis gospodina Šanje i gospodina Pajića, ali pazite sad ovo, na urneku firme koja je, dakle, radila taj stvarni posao sa uvećanim ciframa da bi se došlo do 5.000 dodatnih koje su uzeli kao javno preduzeće komunalno, dakle, krivotvori se originalna faktura urnek dobavljača, dakle, čovjeka privatnika koji to radi kako bi se od grada uzelo dodatnih 5.000 mara. Prvi primjer, ovo je uvećanje računa. Drugi primjer je uvećanje računa za neodrađeni posao. Ovdje imamo, kada je pitanje o sadnom materijalu. Prosti kurs, mogu ti samo da sjedneš u mikrofona po to, nemoj zanati. Lakše mi je da vam... Ja znam, ali je li vama to? Znim ćemo mi to nakadno, te papire, ma nakadno ćemo i... Ja vam mogu i dati ovo. Eto, pa može i tako. Ovo ćete imati tako da ćete moći vrlo jasno... Prosti, ne prekino, ali tehnički smo... Nema veze. Dakle, kao što sam rekao, druga je uvećavanje računa na neodrađeni posao. Mogu sam ustati da se može? Može. Ovdje imamo kupovinu sadnog materijala u visini od skoro 23.000 maraka, 22.000 maraka, 928 maraka. Tu imate fakturu, otpremnicu, dakle, dostavljača koji je ispostavio različito bilje koje treba da bude posađeno, znači od strane javnog preduzeća komunalno. Razdjelnica Avenija i pojedini drvoredi, dakle tu su i vrlo skupocijeno drveće. I cijena koju ispostavlja u fakturi, ulaznoj fakturi koju dobija javno preduzeće komunalno je oko 22.970 mara. Međutim, komunalno, ali opet na istoj toj fakturi, dakle, tog dostavljača, povećava cijenu na 26.416 maraka. I ovdje imamo nalog za isplaćivanje, dakle, gradu, povećan za dodatne 4.000 maraka. Potpisan gospodin Šaravanja i gospodin Pajić. Odobren.
I ovdje svaka sadnica, dakle, koju smo dobili iz ovog vrtlarskog salona je povećana za cifru kako bi se 4000 maraka uračunalo kao neki oblik prijema. To nazvam neki oblik prijema. Koja je prosječna cijena? E sad, samo tamo dalje, samo dalje, da, znači ovo se ne završa, ovo je sad najvažnije. Ovaj posao nikada nije odrađen. Znamo da razdjelicom, ali nije da nema ništa. Nije posao, a da bi bilo još gore, samo sad, da ovo samo podvlačim, da sadice nikada nisu preuzete. Ni preuzete. Plaćam nikada. Dakle, čovjek je upao grad, sadnice rastu, propale, dakle to više nisu sadnice, to su gotovo drveće koje je naraslo za dvije godine što nije posađeno, a mi smo dali taj novac. Dakle, oko 30.000 sve 30.000 marka, urađeni, ali još samo može da pokaže... Dakle, su se u nisu ništa nije urađeni. Pogledajte kako izgleda, dakle, dnevni grad. Njihov dnevnik rada se zove građevinski dnevnik za sadnju, dakle, za sadnju drveća. Građevinski su sve da je posađeno, da je dopremljeno, da transportirano. Građevinski dnevnik. Dakle, to nije dnevnik rada komunalnog proizvoda. I na kraju, znači ono što smo nazvali fingiranje cjelokupnog procesa. Dakle, ono što je sama matrica, dakle, ništa nije urađeno, ništa od toga nema, a dobio se novac. To je pitanje zbrinjavanja pasa u ulici. Uzeli smo jedan primjer, jedan mjesec, ljetno doba, kada je u jednom od ljetnih mjeseci grad pod nalogom za isplaćivanje kafilerijskoj službi grada Mostara preko javnog poduzeća komunalno isplatio nekdje oko 12.500 dana. Jedan od mjeseci, dakle, samo jedan. To je svaki mjesec? Svaki mjesec to ponavlja, ali jedan od mjeseci je 12.000 maraka. Potpisano od gospodina Šarabanje i gospodina Omera Pajića. I naravno, ono kako izgleda rekapitulacija poslova, jeste da uglavnom rade uvijek tri radnika, od kojih je svaki od njih plaćen 1.500 maraka. Dakle, Šintor ima 1.500 maraka, svaki od njih. Gorivo koje se u svakom mjesecu potroši, to je 100 litara goriva. Ja ne znam da li je nekad iko vidio taj auto i da li se on voze, ali redovno se u toku mjeseca troši 100 litara. Nakon toga, veterinarska stanica u ovom mjesecu kastrira, sterilizira 30 pasa. I ubija. Eutanizira 45 pasa. Jer njima je bitno da naplate, dakle uhvate ga, ubiju steriziraju, ga, čuvaju kastriraju, ga. To je sve jedan pas, naplate sve to. Ali nema ni azila, nema ni eutanazije, nema ni sterilizacije. Dakle, sve dogovore. Svaki mjesec. I onda po papirima grada Mostara, leševi pasa se vode na depo. Po ovim papirima nekoliko tisuća leševa pasa ima na deponiji. Znači mi imamo ogromno groblje ubijenih pasa, od preko 1000 pasa, ja sam rekao ja ću svojim rukama otići, prekopati to groblje, ukoliko nađem i jednu lobanju, prestrećemo s ovim. Jer sad, oni su pred pitanjem, jesu li lešine na deponiji ili ste sve? Fingirali. I jedno i drugo je nelegalno. Na ovu našu deponiju ne smije se animalni. Dakle, ovako, e sad to upravo hoću da kažem. Dakle, ono što je vrlo važno jeste da smo poslali pismo u kojem pitamo ljude, dakle, odgovorne u deponiji u gradu Mostaru. O kakvoj se deponiji u gradu Mostaru radi? U gradu Mostaru, koja je regionalna deponija, nju nazivamo sanitarnom deponiju. U sanitarnoj deponiji nema odlaganja medicinskog i animalnog otpada. A u papirima redovno deponija naplaćuje sahranjivanje pasa ubijenih u kafilerijskoj službi. Gledajte, riječ je oko 50 pasa mjesečno.
Pa ne bi onda ni ja ne dakle, pustio. U ovom slučaju, da mi ovo pustimo, a evo sada je otišlo, deponija će se u ovom trenutku sa inspekcijom sanitarnom moći zatvoriti. Dakle, nema takvih mogućnosti da se sahranjuju animalni ostaci i medicinske stvari na toj deponiji. Ona nije zato, ona je tipična sanitarna deponija. A od 2012. do 2019. otprilike milijun maraka. Samo na ovu službu. Iako grad Mostar po zakonima mora se baviti onaj, azilima, ovako se troši novac. A jedan azil košta koliko godinu dana potroše za ovo. Dakle, mi smo već mogli imati 7-8 azila. Ili da ne kažem, kako se lijepo priče. Ovo su dakle tri primjera. I na kraju, da bi ovo sve potvrdio, još dodatnom informacijom je sljedeća stvar. Ovo isto. Znači, svi ovi poslovi koje radi komunalno sa različitim drugim firmama, sa različitim drugim, dakle, nemaju mogućnost da samostalno to urade, rečeno nam je da ni za jedan, evo dokaza ovdje, nije proveden tender. Javna nabavka. Znači, priznali su na papiru, potpisano od javnog preduzeća komunala, da od 12. godine do 2019. godine nijedna od stvari nije prošla, nijedan oblik angažiranja. A znamo svi iznad 5000 da mora biti javno. A 10 miliona ide svake godine od 10. Samo da zato sad naravno otvaramo vaše pitanje. Dakle, mi smo rekli ono što smo imali, mi smo završili naš posao. Na nama je samo da pratimo slijed onoga što nam je preostalo. Sudskog epiloga, svega ovoga, ali također da objavljujemo dalje, što je jako važno, račune kojim smo u posjedu. Dakle, ovo je izvađen na tri, međutim nije jako puno. Samo jedan notik koji ćemo objaviti vrlo skoro jeste informacija za vas novinara da čistačica u javnom WC-u ima 2500 maraka. I tako dalje, i tako dalje. A znate što se dešava sa 2500 maraka? Uzme čistačica i vrati dio čistog novca u javno preduzeće. Da, reketare se ljudi ovi koji preko... Koji rade. Oni se odvode na... Da, imamo račun 2500 maraka čistačica. Uvijek ste na vas informacija, ljudi.